zovemo Lovački savez Bosne i Hercegovine. Lovački savez. Dobar dan. Dobar dan. Je li to Lovački savez Bosne i Hercegovine? Herceg Bosne, izvolite. A, Herceg Bosne, dobro. Tako je, tako je. Ali to nije isto. Šta ste trebali? Pa evo, zovem tu iz Hrvatske, iz Hrvatskog lovačkog saveza. Da, recite. Ne znam s kim bi mogao porazgovarati. Jučer je naš dragi lovac Tokić ubio jednu čudnu životinju. Da. Utrčala iz Bosne. Aha, gdje je, na kojem predjelu? Tamo negdje oko 60 km južno od Slavonskog Broda. Aha, tamo, jel. A koja je životinja? E, sad bi s nekim htio popričat. Ne znam kome mogu vama reći kako izgleda. Kako? Znači ovako, to vam je nešto između medvjeda, srne, medvjed, između medvjeda, kako bi rekao, između medvjeda, srne, konja i jarca. Bože, ti sačuvaš, kako je to? Evo, jeste li uslikali to? Ma imam ju ja ubijenu. A ubijenu, evo. I slik, gledajte ovako, glava je onako lavlja. Aha, a možete li nam poslati mailom tu sliku? Ma samo, hoću samo da vam kažem da ste vi možda imali takvih saznanja. Nismo, nije nam se niko javio, nismo, vjerujte, kod nas rijetko zovnu kad ubiju jer trebaju platiti. Kad izvrše ostrov, onda se rijetko javljaju. Da, jer glava je lavlja, velika, griva aha, i to. Aha. Tijelo je od jarca. Aha. Nogice su onako srneće. Da. Repić je zeći. A glas se kolisca. Aha. Ovako mi imamo našu ovu web stranicu. Recite, evo miče se. Da. Još da. Se miče. Da. Ej, samo malo. Baš bi volili da vidimo kako to izgleda. Samo malo, gospođo, samo malo, samo smo ga malo ranili u palac. Ej, mir. Dobar. Ubili, kaže, neku čudnu životinju. Dobar. Da. Dobar. Tamo iza Slavonskog Broda prema Hrvatskoj. Kaže, nema šta nema na njoj. Crne, dijelova od jarca, nikako ne znaju šta je. Halo? Gospođu, morat ću malo tiše da ga ne probudim. Aha, ništa ovako, znači uslikajte iz svih mogućih presjeka. Iz svih mogućih, recite da slikam od zgora. Da. Lijevo? Uslika. Lijevo? Da slikamo od lijeve strane. Slikajte sa svim mogući da se vidi znači kako izgleda. Je, ja bi slikao, neću moći od dola slikat jer leži. Aha, a ako ustane? Evo, sad ću ja samo malo, mi smo već dali nadimak, samo malo. Probajte ga uhvatiti sa nekoliko presjeka. Pa, ogroman je, ima evo, izmjerili smo 8 metara. Aha. 8 metara ima u širini. Ajde ovako, vi zapisite našu adres. 16,5 metara u dužini. A, Isuse Bože. Pa to je, pazite, znate što je najgore od svega? Što mu iz ove lavlje glave izlazi svako toliko iz usta glava od žirafa. Da. Strašno nešto, nisam vidio to. Evo, u zadnjih 15 dana nisam vidio. Prije sam vidio ja razna bića. Miša sa glavom od čovjeka. Vidio sam ribu sa glavom od fazana. Uslikajte iz par presjeka pa nam pošaljite mailom slike da vidimo kako to izgleda. Pa ćemo mi to isto objaviti u našoj novini. Vidjet ćemo malo ćemo potražiti šta je to. Može, hvala vam lijepa. Eto ga, prijatno, hvala vam. Doviđenja, gospođo, doviđenja. Prijatno.